drvonade. Nisam ja nikakav lik iz knjige. Ni ovo vrijeme koje je okrenuto u pješčanom satu ne curi u sutra. Kada želim udahnuti, popnem se na moje drvo života s dvije grane. Jedna je blizu tla i golo tijelo ima. Glatko, kao koža jegulje. Srebrom je posuta i lijepi se za dlanove, hladna i sluzava. Svaki pedalj nje je kao milja prijeđena natrag u prošlost. Što sam ja bila upornija da se na nju okačim, to je ona više gmizala pod mojim naslonjenim prstima i obavijenim nogama. Nije me pokušala zbaciti. Ona je samo željela nestati iz mog zagrljaja. Šaptala sam joj svakog jutra riječi koje su napisane u knjigama iskupljenja. A ona je pljuvala i režala kao pas, kojeg ni nahraniti ne možeš. Za razliku od nje, druga grana rasla je toliko visoko da joj zadnji list ni ptica nije mogla prokljucati. Ona je trebala biti novo danas i minutu starija. Svaki put kad novi list da. Ali kako brojiti kad god nje ne mogu doći? Njoj nisam ni šaptala, ni pokušavala prkositi. Samo sam blizu nje dolazila da prvo slovo nade udahnem. Tek za ponovno držanje daha do opet. Do sutra. Tko je kome u ovom ritualu dosadio, više se ne sjećam. I ne sjećam se više čime je bila izazvana, kad mi je sve glasnije počela dovikivati na svaku moju pomisao da joj se približi. Kukavicama i travka visoka i bara duboka i crta široka. Vikala je glasno,
da se tlo treslo, a ja da udahnem više nisam ni blizu mogla. Što sam više na pogrde plakala, to je drvo sluzavije bilo. I više na me pljuvalo. I sada, je li to bio strah, nemoć ili bijes? Kad iz duše glas izvuče, što od mene želiš, kad udahnuti ne daš? Nauči letjeti. Čuo se jecaj. Samo ne znam čiji. Iz zbirke Lupi rukama o nebo, autor Jasmina Maurović, čitala Meliha Miljević.